Hvala poštovani potpredsjedniče, evo danas ćemo glasati o jednoj važnoj odluci. U 30 godina naše samostalnosti imali smo nekoliko referenduma, onaj najbitniji o našoj neovisnosti, imali smo referendum o ulasku u EU, ali to su sve referendumi dakle koji su bili inicirani. Jedini referendum dakle koji je bio iniciran od strane građana, to je onaj referendum o braku gdje je bilo prikupljeno dovoljno potpisa i gdje je vlada Zorana Milanovića morala dopustiti taj referendum. I evo ovo je danas zapravo, samo da vam podsjetim koliko je rijetko da Hrvatski sabor donosi jednu takvu odluku, mi danas donosimo odluku o dvije referendumske inicijative gdje su građani prikupili potpise za raspisivanje referenduma. Jedan je ustavotvorni gdje mijenjamo Ustav, jedan je zakonodavni gdje ukidamo stožer, Covid potvrde i vraćamo zapravo stanje u normalu. Dakle, da ministar zdravstva donosi odluke na preporuku Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. I zamislite, na isti dan kada donosimo odluke o referendumskim inicijativama, vlada najavljuje, odnosno stožer, ukidanje svih mjera. Dakle, ukidanje maski i svega ostaloga, naravno kako bi se pokušalo tu temu koju smo mi, a i hrvatski građani inicirali, kako bismo tu temu pokušali ugasiti, maknuti iz fokusa javnosti. Mi smo jučer rekli da nema razloga za nekakvu radost. Kada vam se vraća ono što vam je oduzeto, nisu vam nešto dali ni poklonili, samo su vam vratili ono što su vam već bili prije ukrali, vaša temeljna ljudska prava i slobode. I sasvim je jasno da smo mjere koje smo imali u Hrvatskoj, iako su one bile blaže nego u ostatku europskih zemalja, zapravo bile pretjerane i nisu bile adekvatne, nisu prolazile taj test razmjernosti. Sav ovaj rast cijena koje mi imamo trenutno nije uzrokovan samo ruskom agresijom. To nas tek čeka. Uvjetovan je onim što se događalo, svim mjerama koje su bile udarna i na ekonomske slobode, na naše gospodarstvo. Znamo koliko je država morala potpora dati poduzetnicima da ublaži taj udar. Isto tako tiskanjem novca u Europskoj centralnoj banci, u SAD-u. I svi hrvatski građani sada zapravo trpe zbog takvih mjera. Mi želimo spriječiti da se to ponovi. Mi želimo spriječiti da neki novi Beroš, neki novi Capak na jesen ili možda u budućnosti ponovno svojim odlukama dvoje ili troje ljudi donosi takve mjere. Kaže moj kolega Raspudić da Beroša sada kriju kao ludu babu u ormaru, a bio je prije glavno lice zapravo HDZ-a, nosio je listu u 10. izbornoj jedinici, bio je super junak, dakle, kojeg su čak i djeca u vrtiću vjerojatno po nalogu maca nacrtali, a sad ga nema nigdje. Mi nećemo dopustiti da se sve to zaboravi, ali ono što je puno bitnije, mi ne smijemo dopustiti da nam se to ponovi. Zato su ova dva referenduma važna. Vladajuća većina je odlučila poslati te referendumske inicijative na Ustavni sud i na taj način ih minirati, a mi smo, i o tim zaključcima ćete kolege danas glasovati, uputili dva zaključka u kojima tražimo što žurnije raspisivanje referenduma, a najkasnije do jeseni 2022. A u slučaju, a to će se dogoditi jer vladajući imaju već većinu, da naša referendumska pitanja odu na Ustavni sud, mi tražimo izuzeće predsjednika Ustavnog suda Miroslava Šeparovića. Zašto? Zato što je taj čovjek 2019. godine uoči predsjedničke kampanje, kada su neki kandidati najavljivali ustavne promjene i tražili veće ovlasti za samog predsjednika Republike, rekao da građani na referendumu ne mogu donijeti Ustav. To su protuustavne izjave. Građani mogu na referendumu donijeti novi Ustav, mogu mijenjati Ustav, jer po prvom članku Ustava sva vlast proizlazi iz naroda.
To će biti stav naš i Most će uvijek biti na braniku ljudskih prava i sloboda. U ime Kluba Socijaldemokrata sad će govoriti poštovani zastupnik.